od stvari koje imali bi priliku da osjetimo slast vjerovanja i slast ibadeta u tim ibadetima jeste slast lijepog obhođenja prema porodici. Mi, nažalost, vjerujte, svakim danom, i ovo govorim znači zaista kao porodicu, kao obostrano, ne govorim znači samo jednostrano za muškarce ni za žene, već obostrano, slast islamskog življenja jedne porodice. Mi svakim danom sve više i više imamo problema u porodicama. Muškarci imaju probleme sa ženama, žene imaju probleme sa muškarcima, roditelji sa djecom, djeca sa roditeljima i tako dalje. Pa da čovjek osjeti slast islamskog življenja. Vjerujte mi, imamo problem nekad, naviknuli smo se na to ubjeđenje i ne osjetimo. Da ono biti musliman zaista ono, nekako je to malo i poteško, nekako je to malo, neke stvari ja ne mogu koji drugi. Normalno da ne može. Ali ima mnogo toga što možemo, ali mi ne znamo. Ili nećemo. Pazite, gdje god da ste, evo, u Švedskoj ili bilo gdje igrate fudbala, imaju nešto što smiješ, a ima nešto što ne, ima nešto što je crveni karton, ima žuti karton. I u islamu imaju i crveni i žuti kartoni. Ne može insan biti ko hajvan, sve, ne može. Ali ima mnogo toga što možemo, a nećemo. Niko ti ne ospora da svaki dan sa ženom i djecom iziđeš u šetnju. Oj, ja, rab, ko će šeta svaki dan? To je problem. Ali svaki dan da sjediš, da gledaš serije i filmove, paša, žuljeve ćeš nabiti na boku, gledajući to ti ništa ne smeta. Zato djeca odrastaju, svi su im bolji jaran nego babo i mama. Mama ima svoje frendove i frendice na Facebooku, babo ima frendove i frendice. Čak se, imate slučaja da se žene dopisuju sa svojim muževima pod različitim nikovima. I on njoj sad petlja kako nije oženjen, kako je razveo ženu tamo vam, ona njega otuda bocka, znaš. Pa dobro, ali kad ćemo, šta ćemo? I ne mre od njega drugačije dobiti riječ, volim te ovako, ako ništa u tom nekom imaginarnom svijetu, ona je sad neka tamo muđahitka na Allahom putu, on je neki apotekar i on njoj volim te, ne volim te, govorim. Ovo je svojoj pravoj nikad ne regal, njoj drago, veli, aj nijem vezi, neka nekar ovako voli preko interneta. Čoveče, koji je to? To vjeruj, ja mislim to mora lanac prenosilaca biti minimalno na 10 šeitana do šaptavanja, do onaj 10 i to tebi došapne. Ne more, ako ti direktno niješ moći progutat, udavit ćeš se. I onda oni to malo lijepo uljepšaju i on to tebi gurnu. Evo, ajde, ti imaš frendove i frendice, ona će imati frendove i frendice i vi, aj sad budite frendovi i frendice. Čoveče, koji je to šeitan? Allah ti kaže. Ni slučajno, jednom sam gledao neki videoklip, pa čovjek i žena sjede na onaj, kako se zove, na klupi i sad čovjek bulji na internetu, vau, vidi slike, žena viče, pa to je slika, evo je ovdje, to je to ispred tebe, da me skloni mobitel, eto, uživaj, gledaj, on to vidi ovdje, kaj, vau, vau, eno, kaže, to je ovdje uslikan s ovih klupi. De, gasi, bolan, živi, bolan, malo se diskonektuje, Allah te uputio. Pa nam nedostaje sreće bračni. A ta bračna sreća se može postići po sunnetu Božijeg poslanika, ali i salatu wasalam. Briga žene prema mužu, briga muža prema ženi, odgoj djeci, druženje sa djecom i tako dalje. Tako mi je Allah da si najsiromašniji, a da imaš dobru porodicu, da imaš suprugu koja te voli i ti voliš nju, da vjeruje ženi, ona vjeruje tebi, imaš djecu koja su vezana za vas, volije te i poštuju, vallahi si najbogatiji. A možeš biti milionir. Ne vjeruješ suprug, ne vjeruje ona tebi. Djeca ne slušaju, ne znaš gdje su, drogiraju se, kradu, vallahi si najnesretniji. Pa nema veće sreće, a to se opet vraća samo na nas. Hoćeš li ti to ili nećeš? Da osjetiš slast ibadeta islamskog življenja u porodici.